Još jednom, dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Kao što vam je već poznato, Most na ove izbore za Europski parlament izlazi u koaliciji sa hrvatskim suverenistima, s kojima smo bili saveznici sad u netom završenim parlamentarnim izborima i sa Hrvatskom strankom prava. Namjera nam je bila okupiti zdrave, nekompromitirane snage, od centra na desno. Želimo formirati stabilan blok na kojeg se ljudi mogu osloniti. To je posebno danas važno u ovim trenucima kad vidite na koji način je Domovinski pokret izdao svoje birače. Mi želimo se dogovoriti s ljudima koji drže do svoje riječi. Mi smo pokazali da se držimo predizbornih obećanja, postupili smo upravo onako kako smo i obećali, zato što je za nas riječ svetinja. Također, mi želimo poručiti i biračima Domovinskog pokreta da ćemo se boriti za njihovo povjerenje i da za razliku od njihovih dojučerašnjih predstavnika, mi ih nećemo izdati. Mosti partneri su suverenistička opcija. Dakle, mi želimo funkcionalnu Europsku uniju. Europsku uniju koja se bavi onim područjima koji su od dodane vrijednosti za države članice, a ne Europsku uniju koja se pokušava gurati, nametati i biti uteg tamo gdje joj nije mjesto. Mi ne želimo Europsku uniju koja pokušava oduzeti ovlasti državama članicama. Želimo funkcionalnu Europu koja pokazuje viši stupanj suradnje u onim segmentima gdje to je potrebno državama članicama. Također, mi smo kršćanska opcija, dakle, za zaštitu života, za zaštitu dostojanstva svake osobe. Iz tog razloga nećemo pristati na bilo kakvu ideološku kolonizaciju, na bilo kakav način nametanja moralnog relativizma koji se danas pokušava gurati kroz zakone, inicijative, dokumente Europske unije. Za nas je obitelj središnja društvena čestica, brak muškarca i žene njezin temelj. I iz tog razloga smatramo da se u Europskoj uniji treba napraviti dugoročno održivo društvo i sigurne sredine za naše obitelji. A to je jedino moguće ukoliko ćemo potencirati stvaranje zajedničkog vrijednosnog okvira, koje će onda trebati prigrliti svi oni koji dolaze u Europu i žele tamo živjeti. A smatramo da taj zajednički vrijednosni okvir treba biti temeljen na kršćanskoj baštini koju Europa treba ponovo prigrliti iz razloga što su je tako vidjeli njezini utemeljitelji. Također, čovjek treba biti centar javnih politika Europske unije. On treba imati posebno mjesto. Jer ako osobi, ako čovjeku ne date posebnu vrijednost, onda on nema posebnu odgovornost, onda ne postoji osoba koja će se na bilo kakav način žrtvovati za opće dobro. Ako mi želimo zaista zaštitu okoliša, klime i sl., onda je osoba, onda je čovjek posebna vrijednost. On je onda centar. A onda se on ne može prozvati onako kako ga ekstremisti vole nazvati virusom ili ga nazivati nekim vrstama životinskim. Njemu pripada pravo mjesto. On treba biti izdignut na svoju prirodnu poziciju onoga koji skrbi o cjelokupnoj Božoj kreaciji. Ovo su naše vrijednosti. Ovi ljudi oko mene su naši ljudi. Interesi naše Hrvatske su nam na prvome mjestu. Iz tog razloga u Europskom parlamentu borit ćemo se autentično, dosljedno, marljivo onako kako smo mi to radili i u Hrvatskom saboru sve ove godine. Sloga naše kampanje bit će osloni se na naše. Zašto? Zato što on nas najbolje ocrtava. Ovo su čestiti ljudi, domoljubi, provjerene i dokazane kvalitete.
ljudi koji su pouzdani, ljudi na koje se zaista možete osloniti.